Dobar vam večer. Sve ovo počelo prije 10 dana kada je ravnatelj SOA-e Danijel Markić odlučio doći na televiziju, smiriti javnost i reći kako će sve biti u redu. Ne trebamo strahovati, niti građani Hrvatske ne trebaju strahovati. Još se ove riječi ravnatelja SOA-e o tome kako ne trebamo strahovati za svoju sigurnost nisu ni slegle, a na nebu iznad Hrvatske se pojavila znakovita crvena svjetlost koja je za astrologe oduvijek bila najava velikih sigurnosnih ugroza. Sinoć na nebu iznad Hrvatske pravi spektakl. Moglo se uživati u purpurnom nebu, neobičnoj pojavi koja je zadnji put viđena prije 20 godina, a sada se vidjela u dijelovima Istre, Slavonije, Zagorja, Zagreba i Dalmacije. O moj Bože, da. Ne, nisam vidjela. Kako se to da se to dogodilo? Pa evo. Mislim, je li neko objasnio kako da se to dogodilo iznad nas? Nisam mislila da je moguće. Da, isto tako, nitko nije mislio da je moguće da se od jednog slučaja trovanja deterđentom za suđe u jednom riječkom kafiću napravi nacionalna drama, ali upravo se to dogodilo. Nema tko nije dobio zastrašujuću poruku upozorenja. Kamo sreće da onaj skupi sustav uzbunjivanja SRUK, s kojim se nedavno hvalilo Ministarstvo unutarnjih poslova, radi tako kako radi WhatsApp. Ej, moram ti samo prenijeti nešto dosta bitno što se trenutno događa. Ne znam kad će to izaći u novine, da li sutra ili preko sutra. Mi smo ti imali u jako kratkom roku trovanje sa Romerquelom kod dva mlada pacijenta. Kao požar se ova poruka proširila internetom i tek trećeg dana od kako je pacijent završio u bolnici stižu prve službene informacije, ali ni one nisu baš smirujuće. U Rijeci je potvrđen slučaj trovanja. Hospitalizirana osoba ima teške kemijske ozljede jednjaka, a pozlilo joj je tijekom konzumacije određene vrste mineralne vode Romerquela. Uz riječki slučaj teških ozljeda nakon ispijanja mineralne s okusom, čak dva nova slična slučaja u Zagrebu. I dok je Coca-Cola Hrvatska potvrdila jedan, kažu, izolirani slučaj oštećenja jednjaka u Rijeci, za druga dva slučaja iz Zagreba odlučili su se oglasiti konkretnije nakon analize neovisnog laboratorija. Ali taj jedan i još dva uskoro postaju 42 slučaja u kojima ljudi panično prijavljuju svaki problem u grlu. Taman da su grlu izdarali na koncertu Ace Lukasa, to je sigurno od Romerquelea. Preda mi se ne čini da se na koncertima Ace Lukasa baš pije Romerquele. Ali reakcija uplašenih i zabrinutih građana je potpuno razumljiva. Ali reakcije zdravstvenih vlasti, pa i same Coca-Cola su manje razumljive. Svjesni smo izoliranog slučaja povezanog s jednom staklenom bočicom Romerquela Emotion Blueberry Pomegranate 330 ml. Izražavamo našu duboku zabrinutost i nadamo se brzom i potpunom oporavku osobe uključene u ovaj slučaj. U potpunosti smo otvoreni za suradnju sa svim nadležnim tijelima. Dakle, usred te psihoze, prije bilo kakve istrage o tome što se gdje i kako dogodilo, u Coca-Coli već znaju da je to bio samo jedan izoliran slučaj. Pa se još istog dana je njihovo priopćenje pokazalo kao promašni slučaj. Imamo dva nevezana slučaja konzumacije različitih pića u različitim gradovima. Ta pića su punjena u različitim državama. Da li je možda reč o nečem trećem, ja doista ne mogu reći. Dakle, ako želite steći potpuno nepovjerenje građana i potrošača, onda se to baš tako radi. Jedni kažu jedno izolirano, drugi kažu drugo, dvoje, pa troje, pa 42. Imate sve uvjete da ni jednima ni drugima više nitko ne vjeruje. Tim više jer ljudi danas ne vjeruju ni Crvenom križu, a dječje Crvenoj Coca-Coli, koja na razini cijelog svijeta inače zarađuje, pazite sad, 45 milijardi dolara godišnje. To je dvostruko više nego što su prihodi hrvatskog državnog proračuna. A i Coca-Cola je Hrvatska i za šampunitelj hrvatskog proračuna. U Hrvatskoj zarađuje oko 185 milijuna eura. Pa bi si barem takva velika kompanija mogla priuštiti malu gestu i umjesto čudnovatih priopćenja objaviti kako povlači iz tržišta tu i tu seriju napitaka dok se ne utvrdi što se doista dogodilo. E, ali onda ne bi zaradili ovih 185 milijuna, nego samo 184,9. A takav pad prihoda si valjda ne mogu priuštiti. Pa na kraju tu odluku o povlačenju napitaka umjesto njih mora donijeti Državni inspektorat. Državni inspektorat Republike Hrvatske donio odluku o povlačenju suspektnih gaziranih napitaka proizvođača Coca-Cola nakon što je jutros ukupno zabilježeno 6 slučajeva trovanja. Iako se još uvijek čekaju rezultati analize uzetih uzoraka, iz inspektorata poručuju da su odluku zbog sumnje da hrana nije sigurna donijeli privremeno u cilju zaštite zdravlja ljudi.
Kao da strahota do tog trenutka nije bilo dovoljno, na preskonferenciji ispred Rebra Vili Beroš se pojavio s Krunoslavom Capakom i još nekim čovjekom, što je mnoge građane podsjetilo na korona, presice i slavni stožer. Duše, malokrni stožer, fali nam tu još Markotić i ministar Božinović, pa ova trojica izgledaju kao neki davno popularan bend koji se putem raspao, ali eto, preživjeli članovi su odlučili na staroj slavi održati još neki koncert i malo zaraditi za stare dane. Pa su mnogi sa zemljom iščekivali hoće li Beroš proglasiti lockdown za mineralnu vodu. Hoće li Capak zabraniti da u istoj prostoriji bude više od 4 Coca-Cola? I što će biti s gemištom? Na sreću, do zabrane gemišta nije došlo, to teško da bi preživjeli, ali je jasno rečeno što je najbolje piti. Moja poruka svima koji su žedni, najbolje uvijek piti vodu. Dakle, 4 dana od tragičnog slučaja trovanja, 2 dana nakon što je prijavljeno još nekoliko slučajeva trovanja, ministar nema što drugo reći nego da najbolje piti običnu vodu. Znači li to da je najbolje piti i Coca-Colinu običnu vodu, jer i Romerquella je zapravo obična voda, kao i svaka druga flaširana voda. Ili da se neko vrijeme suzdržimo od svih flaširanih voda, a da pijemo samo vodu iz slavine. To sad neka javnost procjeni, neće se valjda ministar zdravstva i šef HZJZ-a zamarati s tim koja je voda dobra, a koja nije. Pijte vodu, pa što bude. Ako vam izgori jednjak, sazvaćemo još jednu presicu, nije problem. Pa je tako prošlo još nekoliko dana neizvjesnosti, straha i goleme štete za samu Coca-Colu, jer su njezini napici bili traženi kao Slavoni svinjska kuga. I naravno, kad se dogodio takav kaos u kojem nitko nikome više ne vjeruje, doista nije lako utvrditi što se doista i dogodilo. Ali se ovo jučer konačno utvrdilo. Temeljem utvrđenog kemijskog sastava može se zaključiti da se radi o nekakvom sredstvu za pranje ili odmašćivanje. Dakle, po svemu sudeći, netko je u tome kafiću u Rijeci neki jaki deterđen za odmašćivanje, očepljivanje iz velikog industrijskog pakiranja, radi vjerojatno lakše manipulacije u kafiću, prelio u staklenu bočicu Romerquella. I ostavio negdje na šanku. A onda je vjerojatno došao neki drugi genije konobar koji nije primijetio da bočica nije original zatvorena i servirao je gostu. Gost je, nažalost, jedini koji u tom lancu napravio točno ono što se od njega očekuje. Popio je šta su mu servirali. I završio u bolnici. U principu, ne čini se kao neki zagonetan slučaj za koji bi trebalo angažirati Hercula Poirota da se odmah reagiralo kad je čovjek u subotu poslije podne dovezen u riječku bolnicu. Ali se nije reagiralo, nego se pustilo internetu da reagira, a internet ne reagira nego luduje. Pa umjesto da se istraga u roku 2 sata fokusira i riješi taj jedan slučaj, idućih nekoliko dana, evo čuli ste, moralo se rješavati 45 slučajeva. A na sve je to došla i priča kako se gotovo identični slučaj trovanja mineralnom vodom dogodio još u svibnju, opet u Rijeci. Popio je gutljaj mineralne vode i skoro umro. Stanko i supruga sjeli su na ručak u jedan riječki restoran, a piće je u bočicama stiglo prije jela. Čim sam stavio u usta, ja sam momentalno ispljunuo sve i meni su usta izgorila. I iz restorana su me, nakon možda pola minute su me poslali van. Djelatnici zovu hitnu pomoć koja ga odvozi. Nakon prve lažne sumnje na alergiju, liječnici daju dijagnozu što je popio. Neko korozivno sredstvo, neka kiselina. Meni je par kapi prošlo dole po jednjaku i to mi je u biti spalilo jednjak. I sad, da ste popili više? Ne bi me bilo tu, ne. Dakle, gotovo identičan slučaj dogodio se također u Rijeci prije 6 mjeseci. Sa slučajem je bila upoznata i policija, i državno odvjetništvo, i bolnica, naravno, u kojoj se nesretni čovjek liječio, ali javnost ni tada o tome ništa nije doznala. Iz nekog razloga i policija, i DORH, i zdravstvene vlasti su taj slučaj smatrali nebitnim po sigurnost javnog zdravlja. Pa ni istraga o tome neke nije bilo. A da se stvar istražila tada, vjerojatno se ne bi dogodilo ovo sada. Jer očito nije izolirana pojava da ugostitelji imaju običaj u bočice od mineralne vode sipati deterđent ili neko antikorozivno sredstvo. Pa ga servirati gostima prije ručka, kao aperitiv. Preda bi to realno trebao biti digestiv. Pa bi se onda taj restoran zatvorio. Pa bi se na televiziju pozvalo predsjednike raznih ugostiteljskih udruga koji onako stalno vise na televiziji kad se treba žaliti na državu ili PDV jer nikad im nije dovoljno mali PDV. Pa bih se pitalo, halo, jeste li normalni? Jel bi možda mogli prestati ljudima servirati domestos? Pogotovo vi u Rijeci. Pa možda nitko više ne bi ostao sprženog jednjaka i želuca. Ali izgleda je nekom istog državno odvjetničkog policijskog zdravstvenog sustava spržen mozak. Pa je još jedan čovjek neki dan ostao sprženog jednjaka.